Za današnji izuzetno zdravi recept koji će pomoći svima nama iz velike perspektive specijalnog zdravlja koristit ćemo 5 jako bitnih vrsta samih sjemenki i naravno samih orašastih plodova. Mi kada pravimo ovakve izuzetno zdrave namaze, ja imam nekakvu običaj i preporuku da prvo sve te sastojke koje nam trebaju lagano ćemo tostirati u jednoj tavi otprilike 6 do 7 minuta. Za današnji izuzetno zdravi recept koristit ćemo, ja sam već u ovu svoju tavu stavio, stavit ćemo 100 grama organskog kikirikija, 100 grama sjemenki suncokreta, 100 grama sjemenki lana i 100 grama naravno sjemenki samoga sezama. Jedan od onih jako interesantnih sastojaka biti će nam i same bućine sjemenke. Nevjerojatno su nam zdrave i isto ćemo njih staviti 100 grama. I mi kada skupimo svu tu količinu samih sjemenki, otprilike unutra ćemo imati oko 500 grama ovog izuzetno zdrave, naravno, mješavine sjemenki koji ćemo pretvoriti u izuzetno zdravi namaz koji možemo koristiti redovito na tjednoj bazi. Naravno, dodat ćemo same sjemenke unutra, upalit ćemo vatru. Vatru mi stavite na nekakvu srednju jačinu. Stavit ćemo same sjemenke, lijepo ćemo ih promiješati, dakle otprilike 6 do 7 minuta, ali redovitog miješanja da situacija bude u potpunosti u redu. Moji dragi gledatelji, jako mi vodite računa da ova mješavina, sjemenki, cijelo vrijeme da im miješate pomalo, jer ako čujete već sada to lagano pucketa, ulja rade svoj dio posla i nakon 2 do 3 minute miješanja redovitoga kasnije ćemo prebaciti ovo sve u našu posudu. Ono što će vam trebati, biti će vam još jedan blender, imajte manji ili veći kako god vi hoćete i obavezno ćete mi pripremiti jednu staklenu posudu gdje ćete vi držati kasnije ove sjemenke pripremljene za kasniju upotrebu. Dakle, miješajte mi 3 do 5 minuta i naše sjemenke su istostirane i idu kasnije u sami blender. Nakon još nekoliko minuta naših 5 vrsta sjemenki su praktično gotove i istostirane i možemo ih prebacivati u posudu za blender i stavit ćemo je na blendanje na visokoj brzini dok se sama smjesa ne napravi onu krasnu mješavinu namaza za sve i naravno jako bitno za naše zdravlje. Moje sjemenke kao takve su trenutačno gotove. Ovih 5 vrsta sjemenki sam stavio unutra, istostirane su, lijepo ću ih poklopiti i što je sad meni jako bitno, stavit ćemo u blender na jedno brzinsko miješanje otprilike 6 do 7 minuta. Što je bitno, dok vam se blenda sama mješavina, ukoliko primijetite da je to malo još donekle suho, možete slobodno promiješati mješavinu i onda samo okrećete još možda minutu i 2 dok se ta mješavina potpunosti naravno sjedini. Dakle, miješanje je sasvim u redu, idemo dalje. I nakon nekoliko minuta još miješanja dobili smo izuzetnu konzistenciju ovoga našega namaza od 5 sjemenki. Sve što trebate je staviti u jednu staklenu posudu ovu mješavinu, pokriti je sa poklopcem i držati ju naravno na suhom i hladnom mjestu. Sada kada, moji dragi gledatelji, znate napraviti ovaj izuzetno zdravi namaz, ja ću vam ga zamoliti da ga konzumirate nekoliko puta tjedno. Recimo 3 do 4 puta tjedno ako ćete jesti nekakav izuzetno zdravi doručak ili možda recimo večeru i upravo radi svojih nutritivnih sposobnosti. Ovaj namaz ću ja preporučiti svima vama koji imate problema sa jetrom, koji imate problema sa štitnjačom, imate problema sa nečim što mi nazivamo osteoporoza, značajno krasno može djelovati na probleme sa samim srcem i što mi je još jako bitno za reći, ovi nutritivni sastojci značajno povoljno djeluju na zdravlje naših očiju i još puno toga što sada zapravo ne bi htio ni nabrajati. A kako ćete ga konzumirati? Možete ga konzumirati na nekoliko raznih načina. Ja ću vam reći jedan najjednostavniji. Uzmite mi šnjitu super zdravoga kruha.
Na primjer, onaj moj recept integralnog kruha, dovoljno će biti dnevno da narežete kruh na jednu šnjitu i namažete ovaj namaz. Ja ću vam ga preporučiti, ne možete ga koristiti, zapravo uzimate više od 2 male žličice dnevno. Dakle, uzimate 2 male žličice namaza, premažite ga preko kruh i uz nekakav super zdravi napitak kao što recimo kefir, acidofil ili jogurt LDG, konzumirajte ga kao doručak ili kao večeru, imat ćete značajnu mogućnost pravilnog djelovanja na vaše zdravlje. Ako sada pogledate recimo ovdje dole ispod video zapisa, vidjet ćete da postoje 4 mogućnosti, odnosno 4 razine pridruživanja našemu kanalu. Za svaki od tih određenih vrsta razina dobit ćete od mene osobno specijalne pogodnosti. Za neku određenu, ajmo reći, mjesečnu pretplatu, koja može biti od manje do veće, imat ćete razne mogućnosti. Od da ćete dobivati specijalne značke vrijednosti, do specijalnih emojija. Ono što ćete u velikom broju slučajeva dobiti, što je ja mislim jako interesantno, dobit ćete specijalne video zapise i uvede u moj život samo za vas koji ste članovi ovoga kanala. Ove video zapise nitko drugi neće gledati osim vas i puno drugih pogodnosti možete pročitati naravno dole ispod video zapisa.